Političari su poznati po lijepim riječima, još ljepšim obećanjima i načelnim zalaganjima za određene vrijednosti. No, zanimljivo je pogledati jesu li s tim u skladu i njihova djela. Navest ću 3 primjera. Prvo, ljevica je poznata po poštenju, transparentnosti i zalaganju za civilne udruge koje su bliske građanima i nisu ovisne o politici, jel' tako? Pa danas smo na plenarnoj sjednici u Briselu glasovali o dnevnom redu i o prijedlogu da se na taj dnevni red uvrsti točka o transparentnosti financiranja nevladinog sektora. Ljevica je glasala protiv. Zašto? Prvo, jer je jasno da je većina tih udruga gotovo isključivo financirana od vlada, a nazivaju se nevladine, pa tu već nešto ne štima. Drugo, zato jer te udruge imaju svega po nekoliko članova, pa se teško može reći da su bliske građanima, puno su bliže politici koja ih financira. Treće, jasno je i na europskoj razini, ne samo na Hrvatskoj, da su te udruge uglavnom lijevo orijentirane. I četvrto, iznad svega, ova afera Katagate je pokazala da tu ima puno korupcije i negativnog utjecaja na politiku. Tako da kad govorimo o ljevici, poštenju, transparentnosti, bliskosti građanima, neovisnosti o politici, ne bi baš rekao, djela govore drugačije. Drugo, ljevica je uključiva, tolerantna i uvijek protiv svake vrste nasilja. Jel' tako? No, danas smo glasovali o prijedlogu da se raspravlja o islamističkim ubojstvima u Europskoj uniji, dakle ubijen je jedan svećenik u Španjolskoj i o nekim drugim ubojstvima, a ljevica je glasovala protiv. Dakle, uopće nije željela da se raspravlja o tome. Napominjem da smo prije 2 mjeseca raspravljali o ubojstvu 2 homoseksualca u Slovačkoj i ja sam glasovao za to da se o tome raspravlja jer zaista osuđujem svako ubojstvo. No ljevica očito želi da se raspravlja o ubojstvima samo kad to njima ide u korist. I kad govorim ljevica, ne mislim samo na komuniste, mislim i na socijaliste, zelene poput Možemo i naravno i liberale, što je vrlo zanimljivo. I treće, ljevica je umjerena i uvijek protiv svakog ekstremizma, jel' tako? No, danas smo glasali i o prijedlogu da se na dnevni red uvrsti rasprava o fizičkom nasilju koji su počinili predstavnici ekstremne ljevice u talijanskom parlamentu u tijeku rasprave o uhićenju jednog mafijaškog bosa kojeg ta ljevica očito podržava. I ljevica je glasovala protiv, dakle nisu željeli niti da se o tome raspravlja, odnosno rekli su da bi možda pristali da se o tome raspravlja ako bi se maknuo ovaj prefiks lijevi ekstremizam, jer kao što kaže predstavnica socijalista, ekstremizam je uvijek ekstremizam, bio on lijevi ili desni. No, napominjem da prije 2 tjedna smo u Strasbourgu raspravljali o desnom ekstremizmu u brazilskom parlamentu i tada predstavnica socijalista nije rekla da maknemo prefiks desni jer da je ekstremizam uvijek ekstremizam, nego smo raspravljali o desnom ekstremizmu. Tako da je očito da se o nepodopštinama desnog ekstremizma može raspravljati, a o nepodopštinama lijevog ekstremizma nikako. Ja znam da ovaj moj video neće odigrati neku ključnu ulogu u predizbornoj kampanji kad već ona počne, u kojem ćete ponovno sa strane ljevice slušati o uključivosti, toleranciji, transparentnosti, poštenju, bliskosti građanima, neovisnosti o politici, osudi svakog nasilja itd. Ali ipak bih rado da vi koji ste vidjeli ovaj video da zapamtite nekakve činjenice koje pokazuju da su riječi jedno, a djela nešto sasvim drugo.